Županija je gradu Rijeci dala financijsku potporu za izgradnju kompostana, a gradu Opatiji koncesiju za Slatinu i Pančeru. Riječanka Romana Jerković-Kraljić sjedit će i u novom sazivu Europskog parlamenta. Klinika za neurologiju KBC-a Rijeka priznata je kao centar izvrsnosti i nalazi se među 200 renomiranih bolnica u Europi. Na Rujevici su iskoristili pauzu između sezona kako bi sanirali travnjak. U srijedu 12. lipnja u 21 sat na Trgu Riječke rezolucije održat će se treći festival Canzonete Fiumane. Ulaz je slobodan. Vrijeme sutra promjenjivo, mjestimična kiša i lokalno izraženi pljuskovi s grmljavinom će biti češći u prvom dijelu dana. Komentarom na rezultate europarlamentarnih izbora počeo je ovotjedni susret novinara s vodstvom županije. Kako kaže zamjenik župana, rezultati su nalik parlamentarnim. Prije svega zahvaliti svima onima koji su smatrali za potrebno da i na tim izborima izađu i dadu svoj glas onima koji će nas predstavljati u Europskom parlamentu, čestitati svima koji su izabrani u Europski parlament i evo mogu reći da smo zapravo dobili na neki način kopiju parlamentarnih izbora sa manjom izlaznošću. Ja. Županija je objavila poziv za pripremu dokumentacije za gospodarenje biootpadom za izgradnju kompostana. Svu dokumentaciju imao je jedino grad Rijeka, pa mu je dodijeljeno nešto više od 32 tisuće eura. Bilo je riječi i o koncesiji na Slatini i Pančeri. S obzirom na interes grada Opatije za razvoj tog područja, evo, na kolegiji župana je donesena odluka da se ta koncesija dodijeli gradu Opatiji. Slijedi sjednica županijske skupštine s rebalansom proračuna većim za 39 milijuna eura, što će najvećim dijelom biti raspoređeno u zdravstvu, zatim socijali, regionalnom razvoju i školstvu. Kad smo kod mladih, županija obilježava 10 godina ulaganja u urede za mlade. S općinama i gradovima uređeni su prostori na 14 lokacija, a mladi su kreirali programe. Treći dio se odnosi na suradnju s akademskom zajednicom, znači sa sveučilištom, gdje u stvari potičemo društveno korisno učenje koje će sad svoju punu realizaciju dobiti u ovom našem zadnjem projektu Centinos, za koji ste čuli Interreg prekogranična suradnja, gdje će se i ured za društveno korisno učenje otvoriti i isto tako promičemo i pomažemo rad ureda za karijere, gdje nastojimo da se pomogne mladim ljudima dok studiraju i pri kraju svog studija vezano za njihova radna mjesta, da ih se osnaži, da ih se usmjeri i podupre. U mlade je tako u 10 godina uloženo pola milijuna eura, a županija će njihove prioritete implementirati u socijalni plan. Bilo je riječi i o prometnicama Gorskog kotara i Platka. Lani je u te prometnice uloženo 2,7 milijuna eura, od čega je 2 milijuna kredita. Vjerujem da građani, žitelji, stanovnici Gorskog kotara vide da je uloženo, vide koliko su prometnice kvalitetnije, no mi na tome ne stajemo. Sada će fokus biti na dovršetku projekta proširenja i dovršenja prometnice za Platak. Ukupna dionica je negdje oko 12 km. Mi smo tu prometnicu od državne ceste pa gore do doma počeli urađivati 2012. Znači već 12 godina uređujemo tu prometnicu upravo zbog nedostatka sredstava, tako da bi ove godine završili. Ostalo još 1,1 km. Osigurali smo 650 tisuća eura. Radovi se očekuju početkom ljeta, tako da će do zimske sezone cesta u potpunosti biti uređena. Inače, radovi se dovršavaju i u Gorskom kotaru na području Fužina u mjestu Kraljev Jarak, za što je ŽUC osigurao 550 tisuća eura za asfaltiranje, pa će i ovo poznato turističko mjesto Fužine dobiti kvalitetnu i lijepo uređenu prometnicu.
Održani su izbori za Europski parlament, a u Hrvatskoj ih je obilježila rekordno niska izlaznost. Svoje biračko pravo na ovim izborima iskoristilo je samo 21,34% građana s pravom glasa. Tako će Hrvatsku u Europskom parlamentu predstavljati šestorka iz HDZ-a, četvorka iz SDP-a, dok će po jednog zastupnika dati Domovinski pokret i Možemo. U Primorsko-goranskoj županiji zabilježena je još niža izlaznost nego na nacionalnoj razini, te je iznosila 19,67%. Najviše glasova ovdje je osvojila lista predvođena SDP-om s gotovo 35% glasova, a iza njih se smjestio HDZ s gotovo 28% glasova. Treće mjesto zauzela je takozvana Fair Play lista od 12 stranaka predvođena Walterom Flegom, koja je osvojila 6,75% glasova. Zanimljivo, ista je lista na nacionalnoj razini prešla izborni prag od 5%, no nije osvojila mandat, te tako Flego neće nastaviti sjediti u parlamentu. Jedina predstavnica iz Primorsko-goranske županije u Europskom parlamentu ostaće tako Romana Jerković-Kraljić iz SDP-a. Kada gledamo samo grad Rijeku, prva dva mjesta pripadaju istim strankama kao i u županiji, no na trećem mjestu s gotovo 9% slijedi Možemo. No, to nije kraj izborima, u prosincu nas očekuje i prvi krug predsjedničkih izbora. Klinika za neurologiju KBC-a Rijeka priznata je kao centar izvrsnosti u zbrinjavanju moždanih udara, i to temeljem Europskog registra, što ju je smjestilo unutar 200 renomiranih bolnica diljem Europe. Jedan od glavnih uzroka ovakvih rezultata je uvođenje inovativne metode koja je obilježena na simpoziju u Rijeci. Pa ovim simpozijom obilježavamo 5 godina od mehaničke trombektomije, velikog iskoraka u liječenju moždanog udara, puno boljih rezultata nego što su prije bili, s čim pokrijemo našu i okolne dvije regije, i što smo dobili dijamantnu nagradu Europske udruge za moždani udar u prevenciji, liječenju, ishodima liječenja moždanim udarom. To je veliko međunarodno priznanje za kvalitetu liječenja, a to znači za kvalitetu rezultata, zapravo za zdravlje i dobrobit naših pacijenata. Moždani udar jedan je od vodećih uzroka smrtnosti i invaliditeta, a mehaničkom trombektomijom postignut je veliki napredak u liječenju posljedica. Revolucija je i u liječenju moždanog udara uvođenje ove metode, nemjerljivi iskorak za smanjenje umiranja od ove teške bolesti, ali i za smanjenje invaliditeta, uz napomenu da postoje velike razlike između srca, koje ipak mišići izdržljivije je, i mozga, koji je osjetljivi organ. Na primjeru brojki iz Primorsko-goranske županije, predstojnica Klinike za neurologiju pokazala je uspješnost ovakve metode. Pa godišnje imamo oko 600, od toga 70-80% nakon intervencije bude samostalno pokretno. Uvijek je prije bilo 1/3 umre, 1/3 je ovisno nekome, 1/3 je samostalno pokretna. Sad su nam se promijenile brojke otkako imamo mehaničku trombektomiju i puno više koristimo trombolize. Zahvalio je ravnatelj KBC-a Rijeka i svima na terenu, jer ova metoda obuhvaća i Istarsku i Ličko-senjsku županiju. 5 godina, puno spašenih života, puno spašenih vitalnosti, puno zdravlja i zdravih dana, u sreći, u punoj zapravo snazi, iza toga, iza ovih 5 godina napornog rada. Ja kao ravnatelj sam jako ponosan, znam što to znači, i nekako danas se osjećamo posebno sretno i radosno. Idemo dalje, nastavljamo uvoditi nove metode. Kako bi rezultati bili što bolji, odnosno posljedice moždanog udara bile sve manje, potrebno je što brže djelovati. Zahvaljujući medijima ljudi dođu na vrijeme, pacijenti znaju da je vrijeme mozak i da treba doći unutar 4,5 sata za trombolizu i 6 sati za mehaničku trombektomiju. Kod jednog i kod drugog važno je što ranije doći liječniku, kako bi se što više tkiva, što više organa sačuvalo, ali koliko je gotovo važno kod srca, toliko je važnije kod mozga. Na simpoziju su svoja predavanja održali eminentni stručnjaci iz područja neurologije, a osim domaćina iz KBC-a Rijeka sudjelovali su i stručnjaci iz Zagreba, Pule i Gospića. Socijalna samoposluga Kruh Svete Elizabete ponovno je počela puniti police. Sakupljamo slatkiše i to nam je najpotrebnije. Nedostaje nam trenutno slatkiša, a svi vole pojesti nešto slatko. Nekom sjednicom uz empatičnost i želju svi koji žele mogu doprinijeti boljem svijetu. Pomoć
pomoći može svatko, a idealna prilika za takvo što je svaki petak u mjesecu, na Korzu od 10 do 14 sati. A isto tako može otići na Brajdu, baš u prostor socijalne samoposluge i uvijek donijeti svoju donaciju. Priključiti se može i volontiranjem, koje je uvijek dobrodošlo. Da li kao pomoć pri prikupljanju namirnica, informiranju građana ili slaganju tih istih namirnica, podjele, radu sa korisnicima. Jedini uvjet je punoljetnost. Koji i učenici u tom odgoju za volontiranje mogu sudjelovati, naravno u pratnji učitelja ili odrasle osobe, roditelje. A za sve dodatne informacije može se nazvati kontakt broj te dogovoriti primopredaju donacija na adresi Brajda 7. Rujevica ne miruje. Nakon odlaska hrvatske nogometne reprezentacije iz Rijeke prionulo se radovima na glavnom travnjaku kako bi spremno dočekao početak nove nogometne sezone. Ovo je jedna klasična sanacija hibridnog travnjaka gdje skidamo površinski sloj do nekih 2 cm i dolazimo onda do čistog hibrida, znači umjetne trave. I nakon toga onda saniramo pojedina oštećenja i dodajemo određene materijale kako bi došli u prvotnu fazu nogometnog travnjaka. Trenutni travnjak kompletno je promijenjen pred točno 3 godine. Tako da je bilo potrebno i nužno radi boljih karakteristika samog travnjaka da ide u ovu obnovu travnjaka što sad radimo. Kada su se u medijima pojavile fotografije gdje nedostaju dijelovi travnjaka, navijači su se zapitali o čemu se radi. Ovo je standardni postupak jer kad ide stroj moguće da na nekom dijelu tako malo ošteti, ali to je čak i dobro radi toga što stavljamo isti takav uzorak, to jest tu hibridnu travu, koju onda na kraju isto napravimo tako da budu isti uvjeti kao na svakom dijelu terena. Iz prve ruke pogledali smo kako izgledaju dijelovi koji se mijenjaju. To je taj hibridni dio koji se instalira zajedno u prirodni travnjak, tako da bude još kompaktni teren i čvršći za igrače i za neka mala i veća oštećenja. To su ti dijelovi koje smo zamijenili, ali je ovo kompletan takav teren. Znači, on se sastoji od toga. Odmah nakon sanacije oštećenih dijelova krenulo se u sijanje trave. Sjeme nesmetano prolazi jer je to dio i organskog dijela, ali prolazi kroz te niti i onda se još bolje poveže kako bi bio čvršći sami teren, travnjak. Cijeli postupak omogućit će nogometašima Rijeke još bolje uvjete na domaćem terenu. Siguran sam da će biti još bolji uvjeti, pogotovo u jesenskom i zimskom razdoblju kad su malo teži vremenski uvjeti, tako da onda je još uvijek se vidi ta bolja propusnost i brzina samog terena. Tako. Ulaganje je to koje je neizbježno s obzirom na broj utakmica pred Rijekom, a prvi dio prvenstva traje sve do 21. prosinca. Pa investitor je sam nogometni klub Rijeka, sve znači u privatnom dijelu, a radi se o nekih 40.000 eura. Ovo bi prema svemu sudeći trebala biti posljednja sanacija prije nego Rijeka opet promijeni kompletan travnjak. Pošto smo sad napravili jednu jaču sanaciju travnjaka, on bi trebao izdržati 2 godine. Tako da uz naše održavanje, redovno održavanje, on bi trebao izdržati 2 godine kad bi opet bilo potreban sličan zahvat ili promjena cijelog hibridnog travnjaka. Travnjak će tako svoju premijeru imati u prvoj europskoj utakmici, ovisno o tome hoće li Rijeka biti domaćin u prvoj utakmici 25. srpnja ili u uzvratu 7 dana kasnije. Sve što vrijedni radnici na terenu sada žele jest da ih posluže vremenski uvjeti, a to je u prvom redu izostanak ekstremnih vrućina. U moru unutar autokampa Stupice u Premanturi jučer je uočena plutajuća tvar koja mirisom i svojstvom podsjeća na naftni derivat. Onečišćenje je dospjelo s mora, točnije s južne strane. Nakon što su sve raspoložive snage hitno izašle na teren, situacija u Premanturi danas je puno bolja. Danas situacija je puno bolja. Tako je, danas je situacija puno, puno bolja. Službe su i dalje na terenu, čiste, skupljaju upijajuće brane, te se čisti obala od onečišćenja koje je došlo sa morske strane. Još se uvijek ne zna tko je potencijalni krivac za ekološko onečišćenje u Premanturi. Zna se da je onečišćenje došlo s mora i da je riječ o ugljikovodicima koji su poslani na testiranje. Istaknula je tako danas kapetanica Lučke kapetanije Pula.
Najgore je bilo ovdje gdje se sad trenutno nalazimo, gdje je jučer bila stvarno masa ljudi koja je to djelomično sanirala. Danas su došli na teren, znači specijalizirana tvrtka koja se bavi uklanjanjem onečišćenja, koje će, ja se nadam, kroz dva dana, tri dana, ajde, tako nešto, da će oni uspjeti sanirati svo onečišćenje. Koliko imam informaciju, to se proširilo još dvije uvale i još jedan sporadično je, recimo to tako, na obali, tako da mislim da ćemo to u kratkom roku uspjeti sanirati. Onečišćenje je pored uvale u autokampu Stupice zahvatilo uvalu pod Lokvom i uvalu Dražice. U akciji je jučer sudjelovalo više od 100 osoba. Bilo je ondje 80 vatrogasaca, 20 vozila i 5 plovila, od čega jedno vatrogasno plovilo, jedno plovilo Lučke uprave Pule, a preostala tri plovila mještana. Lučka kapetanija je također odmah naložila prelet službenog aviona kako bi se utvrdili razmjeri zahvaćenog područja. Prvi korak pri dolasku na teren bio je postavljanje upijajućih brana, koje su najbolje sredstvo za sanaciju onečišćenja ovakvog tipa. Ja očekujem da sutra ne bi trebalo nigdje biti više vidljivo da je nečega bilo. Vidim da turisti svi su tu, evo ja sam i od jučer, niko nije se maknuo odavdje, ne dolaze se ovdje kupa dok mi radimo, ali već tamo dalje se i kupaju i more je ok za kupanje. Sad se rade analize i to da se i verificira službeno, ali ono što mogu istaknuti da, koliko ja vidim, neće to imati štete po turizam i ljudi su honorirali, jučer su gledali tu, su nas hvalili, odnosno izražavali zadovoljstvo kako reagira toliko ljudi i tehnike tu. To je vrlo bitno i mislim da nam je to jedan od aduta da pokazujemo da imamo odgovore na probleme. Poručiti da je sve sigurno, vratit ćemo obalu kakva je bila i prije, tako da nema nikakvog straha za bilo kakve posljedice koje će ostati od ovog onečišćenja. Načelnik općine Medulin zahvalio se pritom svim službama i mještanima koji su pomogli u čišćenju i poručio da kupanje u moru nije zabranjeno, ali da se ne preporučuje dok traje akcija čišćenja. Sve je spremno za treći festival pod nazivom Canzonette Fiumane, koji se organizira povodom Dana Svetog Vida, a nastaje pod okriljem zajednice Talijana Rijeka. Ja ću samo reći o važnosti da se taj fiumanski dijalekt, koji je tradicija ovoga grada, kao što je čakavski, kao što su drugi dijalekti, da ide dalje i da se ostavi jedan trag i za buduće generacije, bez obzira da li su manjina, nisu manjina. Ja tu manjinu stvarno ne volim, volim reći, svi smo mi Riječani. Quindi me non me piace dir che siamo minoranza, noi lori, noi voi, me piace dir che siamo tutti quanti fiumani. Ove godine festival će imati 19 novih pjesama i sve će se predstaviti na pozornici na Trgu Riječke rezolucije u srijedu 12. lipnja u 21 sat. Veliki je ovo projekt koji se radi s puno entuzijazma i ljubavi prema fiumanskom dijalektu, a okupio je vrsnu ekipu glazbenih stručnjaka. Hvala izvođačima. To su riječki Talijani, riječki Hrvati, Istrijani, Trijestini, dakle svi oni koji su ovdje tu na granici i razumiju koliko je važan ovaj festival. Interes i autora i interpreta je svake godine sve veći. Interes je bio daleko veći, jako dobar da pače, i nadam se da ćemo tako nastaviti. Ovo je treće izdanje Canzonette Fiumane, 19 novih pjesama, a izvođači su naši istaknuti glazbenici. Da spomenem da imamo nekoliko dobitnika Porina, više dobitnika nagrada Status, da imamo naše istaknute izvođače koji su karakteristični za ovaj čaval izričaj, da su tu naši dragi fiumani, glazbeni veterani, bez kojih ne bi bilo onog soka i safta glazbenog u festivalu. Stručni ocjenjivački sud odjelit će tri nagrade za najbolji tekst, najbolju interpretaciju i Grand Prix Bruno Petrali. Voditeljice će biti Lena Stojljković i Selina Šuka. Ulaz je slobodan. Jedino se iščekuje vremenska prognoza, jer će se u slučaju kiše festival preseliti u Export Deltu. Jako mi je drago što se ovakav festival održava i meni su fiumanske pjesme iz 1800 i nekih isto bile nepoznanica, ali sam se ugodno iznenadila. I sad da kažem nešto o ovogodišnjoj pjesmi, glazbu je napisao Charlie, a tekst Laura Markig,
i izvrsna je pjesma, ja sam se tako lijepo iznenadila, nešto potpuno drugačije od onog na što sam navikla. Sve skladbe bit će izvedene uživo. Orkestar čine vrhunski instrumentalisti pod vodstvom Aleksandra Saše Valenčića i tri izvrsna prateća vokala. Moram isto napomenuti taj dijapazon stilova i generacija je ovdje stvarno jako široko. U tih 19 pjesama imamo i popa, i panka, i roka, i Južne Amerike, minimalizma, džeza, klasike, stvarno ima svega i treba se u svaku pjesmu ufurati. Nije to tek tako jer to su nama nove pjesme, dakle svaka pjesma je priča i film za sebe. Tako da to je s jedne strane veliki izazov, a s druge strane zadovoljstvo kad se u tome uspije. Za budućnost kao uspomena za sad ostaju CD-i. Tako je predstavljeno lanjsko i ovogodišnje izdanje CD-a festivala u izdanju Skardone, koje će svi posjetitelji moći ponijeti kući za uspomenu i slušanje, kako se fiumanski dijalekt ne bi izgubio. A vjerujemo da ni neće. Zamašnjak njegovo očuvanju da će i skoro proglašenje fiumanskog dijalekta zaštićenim dijalektom Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Velika ljetna izložba 12. lipnja otvara se u galeriji Kortil. Riječ je o izložbi Drugost sa preko 30 umjetničkih djela Nacionalnog muzeja moderne umjetnosti iz Zagreba. Muzej je evo zatvoren trenutno u Zagrebu zbog obnove i ima jedan jako dobar viziju i koncept da svoje radove izlažu diljem Hrvatske kroz to vrijeme dok traje obnova zgrade. Izložba se bavi konceptom drugosti, nudeći novu perspektivu i neka od mogućih čitanja izloženih djela nastalih u periodu od druge polovice 19. stoljeća na ovamo. Tako da ovdje imamo dosta zvučnih imena, poput Naste Rojc, Vere Fischer, Vlaste Delimar koje ćemo tu postaviti, do nekih onih starih majstora Uzelca, Beleći, Koša Sesije, Bukovca. Tako da neka djela su nam vjerojatno već viđena, poznata, dobro znana, neka nešto manja, nam je bilja bio cilj pokazati jednu širu perspektivu u našoj umjetničkoj baštini. Koncept kustosice Marte Radman bavi se tako razotkrivanjem i čitanjem društvenih preduvjeta, autocenzurom umjetnika i značajem rodnog i spolnog identiteta u stvaralačkom izričaju. Moja intencija s ovom izložbom i s ovom jednom specifičnom temom je bila ponuditi nešto novo u današnjoj kulturnoj klimi kada smo suočeni sa brojnim represijama, opresijama na sve što odudara od nekakve norme. Mislim da je u redu da podsjetimo na to da je u našoj povijesti, a posebno u povijesti umjetnosti, oduvijek bilo prisutno nešto drugo i nešto drugačije, bilo da pričamo o feminizmu, bilo da pričamo o načinima na koje su queer autori pokušavali izraziti i prezentirati sami sebe na van. Ja bih još možda samo napomenuo da je zapravo zanimljivost i posebnost ove izložbe što dosta ovih dijela nije dugo, dugo bilo izloženo ili je jako rijetko izloženo. Kroz izložbu koja će biti otvorena do 14. rujna, Galerija Kortil donosi ljetni izložbeni program domaćoj i stranoj publici Rijeke. Izložba se otvara u srijedu u 19 sati.